koristili su se svim sredstvima. U gradskoj vijećnici u Ljubuškom tražilo se mjesto više na projekciji filma Hrvatski heroj, čast i ponos na bulevaru smrti. Film je posvećen Zvonimiru Zvonki Čuvalu, bojovniku i časniku Hrvatskog vijeća obrane. Redateljica filma je Marijeta Petković u suradnji s Ilkom Barbarićem i Romeom Bilaćem. Film je nastao u produkciji Prvog TV. Na samom početku prisutni je pozdravio Nevenko Barbarić, načelnik općine Ljubuški. Dugujemo našim herojima, a pokojni Zvonko je zasigurno jedan od njih, očuvati istinu od nas iz vlasti pa do suboraca, ratnih zapovjednika, raznih odbora i udruga proistekli iz Domovinskog rata, naših povjesničara, naših svećenika. Sretan sam što se dogodila ova večer. Posebno pozdravljam naše goste, autore ovoga filma i javno im zahvaljujem, a našem Zvonki još jednom veliko hvala. Bože, daj mu pokoj vječni. Sjećanje na pokojnog Zvonku iznijeli su njegovi suborci i prijatelji Stanko Primorac Čane, Tomo Šimić i Ivan Luburić Ković. Kad se god njegovo ime spomene, ne mogu zaboraviti tri slike, a to je teren Radiško-Probojske satnije u Čeljevu, ispomoć postrojbi u kojoj sam ja bio kad su nas izvlačili iz okruženja, dakle tu malu grupu odvažnih mojih susjeda i rođaka, predvodio je upravo Zvonko. Isto tako se ne može nikad zaboraviti, treba podcrtati. Dakle, u silnu pripremu prelaska preko Neretve, ulazak u bunu je izvršilo zapovjed vrlo relativno mali broj tadašnjih dragovoljaca i zanimljivo gdje je god tada bilo, žestoko pojavljivala se Radiško-Probojska satnija, ne omalovažavajući sve ostale postrojbe Ljubuške brigade. Zvonko je bio vizionar iz jednog prostog razloga. Tada dio ljudi koji je bilo u zapovjedništvu, bilo je teorija da se treba braniti na kućnim pragu. Pokojni Zvonko je bio jedan od onih osoba koji je kazao da treba, znači, neprijatelja držati što dalje pod prispotrom, kontrolom i normalno parirati maksimalno svim sredstvima kojima se može parirati. Od 9.5.1993. do 12.5.1993. je Mostar za nas sve kobni Mostar. Podlo, svirepo i mučki dušmanski metak zaustavi Zvonku. Njegovo viteško srce prestade da kuca 11. svibnja 1993. godine. Dragi Zvonku. Hvala ti za sve što si učinio za ovaj narod. Tvoja obitelj kao i mi, tvoji suborci, ponosimo se tobom. Neka ti, dragi Bog, daruje vječni pokoj. Heroji su tamo gdje je križ, a ne gdje je orao, istaknuo je Ilko Barbarić. Heroji su tamo, ne gdje je orao, nego gdje je križ. Gdje su ljudi stali, uzeli svoj križ u tom smislu i podijeli ga za sobom i branili su svoju zemlju i svoj narod. Nisu napadali neke Vjetnamce, Afganistance, Kurde i ne znam nijakoga sve ne. I u tom smislu je Zvonko personifikacija i svi ljudi koji su zajedno s njim rame uzreme stali u obranu Hrvata, Herceg Bosne i Hrvatske. Dakle, unatoč teškom emotivnom trenutku, mi smo htjeli i uspjeli smo jedan dio govora u zadnjem tonskom insertu, smo isjekli, vidjeli ste svećenikovo obraćanje na pokopu pokojnog Zvonke. Prije toga išla jedna sentenca koja je pozivala u tom trenutku, trebala vrlo velika hrabrost, trebala je promišljenost da reći teško je, ali nemojte se osvećivati, osveta nije naša pobjeda. Program je pjesmama uveličala Klapa Benediktus iz Ljubuškog. Sve po tvojoj volji nek je to na zemlji.